Jedan od najboljih turnira u Europi juniorskog uzrasta za 96. i 97. godište svakako je Memorial Mladena Ramljaka, koji je ove godine u svom 12. izdanju opet okupio najjače mlade ekipe. Mislim da smo ove godine okupili jedan isto vrlo kvalitetan turnir kao što je bilo i prethodnih godina. U dvije grupe sa po 4 kluba ovog vikenda ponudit će vam nekoliko zanimljivih dvoboja. Pa mislim da su utakmice i jučer i danas pokazali da smo dobro izabrali, da smo izabrali prave momčadi, da se igra izvanredan nogomet i mislim da je to jedna vrlo dobra propaganda nogometa za ove mlađe kategorije, ali ima tu igrača koji će vrlo brzo zakucati na vrata prvih momčadi. Dinamovci su ove godine strašno jaki, što je svjedoči posjećenost na terenu Hitvez Kacijana, koji je za ovo izdanje doživio promjene, te malo ušminkan izgleda vrlo ugodno. Dinamo, kažem, ima nekoliko izuzetno kvalitetnih i vrlo talentiranih klinaca. Tu je na prvom mjestu je tu mali Ćorić, tu je mali Knežević, tu je Fintić, tu je Fiolić, znači Petar Mamić, Šunjić, svi su oni već osjetili seniorski nogomet, znači da su to igrači sa vrlo kvalitetni, mladi jesu, ali su pokazali da imaju veliki potencijal. Da ne zaboravimo, na turniru su momčadi Atletico Madrida, Bolonje, Rapida, Benfike, Udineza, Nigerijske Abuje, Dinama i Rijeke. Ove godine Rijeka sudjeluje na turniru, koja je osvojila i prvenstvo Hrvatske u juniorskoj kategoriji i mislim da su zaslužili poziv da budu ovdje na ovom turniru. U prvim susretima odmah su se istaknuli oni jači. Rijeka je u fenomenalnoj utakmici remizirala sa strašno jakim Nigericima. Atletico je lagano razoružao Bolonju, a Dinamo prvo torpedirao Bečki Rapid 5-1, te onda je Atletico sa 6-0. Pa mislim da turnir je vrlo izjednačen kao i prethodnih godina. Znači vrlo, vrlo kvalitetan i vrlo teško je sad reći koji su igrači i kvaliteta turnira bolja ili loša. Mislim da su svi turniri do sad bili na jednom visokom nivou. Naročito ovih zadnjih 1-3-4 da smo okupljali vrlo kvalitetne momčadi iz Europe, a vidite i ove godine imamo momčadi jednu vrlo kvalitetnu iz Nigerije. I za kraj poruka svim ljubiteljima dobrog nogometa. Još uvijek stignete do Dinama pogledati završnicu turnira Mladen Ramljak. Ako mi ostvarimo dobar rezultat, mislim da ćemo mi biti finalisti, a onda u finalu teško je prognozirati bilo što.